Odakle mržnja? Zašto griješimo? Moram li trpjeti? Može li život bez križa? Zašto sveta misa? Kamo da idem, Isuse? Gdje je kraj? Gdje je kraj? Pod križem. Emisija o izazovima u životu vjernika. Poštovani slušatelji Hrvatsko-katoličkog radija i gledatelji koji nas pratite putem društvenih mreža, i večeras smo zajedno u emisiji Pod križem. S vama je urednik i voditelj emisije, velečasni Nikola Jurković, i moji dragi gosti, bogoslovi iz Nadbiskupskog bogoslovnog sjemeništa u Zagrebu, časni gospodin Ivan i Kristijan. Zamolit ću ih na samome početku da vam se kratko predstave. Hvala Isus i Marija i dobrovečer svim slušateljima i gledateljima Hrvatsko-katoličkog radija. Hvala vama velečasni na pozivu u emisiju. Moje ime Ivan Iviček, imam 25 godina. Dolazim iz župe Svete Ane u Svetojani. Evo, bogoslov sam 3. godine i kandidat Zagrebačke nadbiskupije. Pridružujem se svim pozdravima koje je uputio Ivan. Moje ime je Kristijan Kolonić, dolazim iz župe Dobrog pastira u Brestju. Rođen sam na Stepinčevo 2000. godine, također sam 3. godina formacije u bogoslovi, 3. godina KBF-a. Hvala Ivanu i Kristijanu, a mi, dragi slušatelji, večera želimo molitvom obilježiti posljednje trenutke života blaženog Alojzija Stepinca, te na poseban način proslaviti 62. godišnjicu njegovog novog rođenja za nebo. Blaženi Alojzije Stepinac dar je katoličkoj crkvi i hrvatskome narodu. Pastir i mučenik koji je ostao vjeran do posljednjega daha, dan je svima nama za primjer i uzor, a najviše kao veliki zagovornik. Preporučimo stoga večeras u ovim milosnim trenucima naše molitve i potrebe u zagovor i posredništvo blaženome nadbiskupu. Ovaj molitveni spomen ureprenuća iniciran je i pripreman od samih bogoslova već kroz nekoliko desetljeća. Upravo nam uprisutnjuje posljednje trenutke blaženikova života i podsjeća nas kako živi i kako umire Božji ugodnik i suradnik. Naravno, taj molitveni čas održavao se svih ovih godina u Zagrebačkoj katedrali uz tijelo blaženika. No danas, iz poznatih nam razloga, zbog potresom ranjene naše katedrale, to nije moguće. Željeli smo večeras, večer uoči blagdana našega blaženika, taj molitveni spomen ureprenuća održati putem radio valova i potaknuti sve nas na svetije i ozbiljnije življenje sadašnjega trenutka. Najprije ćemo čuti, dragi naši slušatelji, izvještaj o umiranju našega blaženika koji je zapisao Aleksa Benigar. Pročitat će nam ga bogoslov Ivan. Uspravio se na rukama u postelji, upro pogledu gospinu sliku nad krevetom i rekao glasno: blagoslovljeno Božje ime, fiat voluntas tua, neka se vrši Bože tvoja sveta volja. Oko 2 sata pozove sestra predstojnica ostale sestre te upita kardinala: hoćemo li moliti krunicu? Samo molite, odgovori joj. Bolesnikovo je disanje postajalo sve teže. Moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Pojavili su se i jaki grčevi. S teškim je naporom hvatao zrak. Donja čeljust bi mu se iskrivila od boli. Najednom uzdahne duboko i bolno reče: ah, teško je. Blagoslovljeno ime Božje. Fiat voluntas tua. Sestra i župnik malo ga podignu i upitaju da li mu je bolje. Malo je lakše, odgovori.
Kako su sestre molile u prvoj sobi, zapita ga predstojnica da li mogu ući u spavaću sobu da zajedno mole krunicu. Samo neka dođu, ponovio je dva puta. Sestre uđu i gušeći se od plača nastave moliti krunicu. Kardinal je neprestance gledao gospinu sliku i tiho odgovarao. Točno u 14 sati reče, dajte mi onu moju svijeću. Na svječnicu je naime dao blagosloviti posebnu svijeću s primjedbom da će je doskora trebati. Kad su mu sestre donijele željenu svijeću, kako je krevet bio uza zid, a on je ležao na desnoj strani prema zidu, gledajući gospinu sliku, stavile su mu svijeću u lijevu ruku. Kad je ugledao zapaljenu svijeću, snažno ju je prihvatio i stisnuo rukom. Bila mu je ona simbol one nadnaravne svjetlosti svete vjere za koju se borio do svršetka, koja mu je sada budila nadu da će se doskora preobratiti u plameno svjetlo koje se više neće ugasiti. Ustima je micao i opetujući Fiat voluntas tua. Bila je to posljednja riječ koju su nazočni čuli iz njegovih mrmljajućih usta. Slijedila su još 3 ili 4 bolna uzdisaja i ispustio je svoju dušu, držeći čvrsto u ruci blagoslovljenu svijeću s kojom je vedro dočekao anđela smrti. S molitvom na ustima i u srcu, prepuštajući se vodstvu svete vjere i oslanjajući se sigurno na kršćansku nadu u bolji život, svjestan kamo ide, pošao je na sud Božji. Bilo je to u 14 sati i 15 minuta. Zapaljena je svijeća još čitav sat bila u već zgrčenoj ruci mrtvog hrvatskog kardinala Alojzija Stepinca. Ukućani, duboko potreseni, ostali su još dugo u molitvi kod mrtva tijela velikog pokojnika. Blaženi naš kardinale, Alojzije, vrli sine, ti si snože u Hrvata, crkve nami domovine, ti si snože Sinu i Svetom Duhu.
braćo i sestre, nastavljamo s večerašnjom emisijom koja je posvećena uri preminuća našega blaženika Alojzija Stepinca. Sada ćemo čuti izvještaj o umiranju koji je zapisao krašički župnik Josip Vraneković. Kristijane, izvoli. Zadnja tri dana njegova života svjedoče do kakvih je granica stigao. Sve pojedinosti govore da je bio Boži čovjek i sav u Bogu. Uz narušeno zdravlje, koje se od vremena na vrijeme lijepo popravilo, eminencija je opsluživao svoj dnevni red sve do zadnje nedjelje u životu 7. veljače. Eminencija je sretno svršio poldanju ovu glavnu svetu misu i to mu je bila zadnja sveta misa u životu. Toliko je puta rekao da mu je od sve biskupske službe najmilija stvar misa pro populo. I eto, upravo zadnju svetu misu prikazivao je za svoju nadbiskupiju. Zadnjih nekoliko mjeseci, a i danas u nedjelju, još jednom je ponovno rekao: osjećam da moj život ide sve više kraju. I zadnju noć bila je bez prekida uz njega časna sestra predstojnica. Gorjela je samo mala lampica, vječno svjetlo pred Gospinom slikom. Ležao je na povisokom uzglavlju, neprestano upirao pogled u sliku Bogorodice povrh kreveta. Uđem u sobu, nešto sam mu htio reći kad me prekine: pa znate što, župnik, pustite vi sada injekcije. Idemo najprije ono što je najvažnije. Uzmite štolu, sjednite ovdje, pa idemo od početka. Mislio je na generalnu ispovijed cijeloga života. Čemu se zavaravati? Osigurati se, pa što Bog da. Dajte mi onda i svetu pomast. Dajte i onda sve što crkva daje kršćaninu u ovakvim časovima. Pozovite i sve sestre ovamo i neka se mole, a onda u ruke Božje. Primivši svete sakramente, bio je neobično vedar. Sestra mu Josipa ostala bez riječi, sjela i samo plakala. Eminencija se nasmije, pa joj veli: čemu sada plač? Za kršćanina nema veće sreće nego li su ovi sveti sakramenti. U srijedu, 10. veljače, nakon primanja injekcije za jačanje srca, 5 puta za redom ponovio je: Deo gratias. Pogledao je i pritom se upravo na rukama malo podigao prema slici Gospinoj i glasno rekao: blagoslovljeno Božje ime. I onda: fiat voluntas tua. Sestra predstojnica pozove preostale sestre da se u svojoj sobi mole. One su došle pred prvu eminencijinu sobu i plačući molile krunicu. Eminencija sve teže diše. Izgovara sad tiše, sad glasni ona tri zaziva. Upire se rukama o krevet. Nema daha i kao da će sada izdahnuti. Odjednom udahne i čujemo kako bolno veli: ah, teško je. Blagoslovljeno Božje ime. Fiat voluntas tua. Onda Deo gratias. Sestre uniđu u sobu i jedva plačući mogle su moliti krunicu. On gleda prema Gospi i samo tiho ponavlja uzdahe. Sluša zdravo Marije, miče ustima i točno u 14 sati glasno veli: dajte mi onu moju svijeću. Kad sam mu prinio svijeću, pogledao ju je i snažno upravo stisnuo u ruku: fiat voluntas tua. Bila je zadnja riječ što smo je od njega mogli čuti. Još 3 ili 4 bolna izdisaja ispustio je dušu. S molitvom na ustima i srcu, svjestan kuda ide, pošao je na sud Božji.
ovo je smrt pravednika. I mi tu ponavljamo, Deo gratias, i blagoslovljen Bog u svojim svecima. Kako je Krašić ispratio mrtvo tijelo velikog pokojnika, jednako ga je tako dočekao Zagreb u plaću i molitvi. I tako onaj koji uz ime Alojzije nosi još ime Viktor, postao je pravi Viktor, jer je duša njegova na svom pravom mjestu, u nebu, a i tijelo je došlo na svoje mjesto, među svoje prečasnike, zagrebačke biskupe i nadbiskupe. Iz Evanđelja po Ivanu. U ono vrijeme reče Gospodin: ovo je moja zapovjed. Ljubite jedni druge kao što sam ja vas ljubio. Veće ljubavi nitko nema od ove, da tko život svoj položi za svoje prijatelje. Vi ste prijatelji moji ako činite što vam zapovjedam. Više vas ne zovem slugama, jer sluga ne zna što radi njegov gospodar. Vas sam nazvao prijateljima, jer vam priopćih sve što sam čuo od oca svoga. Ako vas svijet mrzi, znajte da je mene mrzio prije nego vas. Kad biste bili od svijeta, svijet bi svoje ljubio. No budući da niste od svijeta, nego sam vas ja izabrao iz svijeta, zbog toga vas svijet mrzi. Sjećajte se riječi koju vam ja rekoh. Nije sluga veći od svoga gospodara. Ako su mene progonili, i vas će progoniti. Ako su moju riječ čuvali, da, vašu će čuvati. A sve će to poduzimati protiv vas, poradi imena moga, jer ne znaju onoga koji mene posla. Da nisam došao i da im nisam govorio, ne bi imali grijeha. No sada nemaju izgovora za svoj grijeh. Tko mene mrzi, mrzi i oca mojega. Da nisam učinio među njima djela kojih nitko drugi ne čini, ne bi imali grijeha. A sada vidješe da ipak zamrziše i mene i oca mojega. No neka se ispuni riječ napisana u njihovu zakonu: mrze me ni zašto. A kada dođe branitelj, koga ću vam poslati od oca, Duh istine koji je od oca izašao, on će svjedočiti za mene. I vi ćete svjedočiti, jer ste od početka sa mnom. Dragi moji slušatelji, biti progonjen, biti mržen, biti odbačen. To je ono što nitko od nas sigurno ne želi. Dapače, svi zaziremo od toga, bojimo se toga i bježimo od toga. Mislimo, to se nama ne smije dogoditi. I čini nam se kako nas svi moraju voljeti, prihvaćati, kako se moramo svima svidjeti, kako sve mora biti lagano. Ne možemo biti veći od našega učitelja, gospodina Isusa Krista. Ako smo njegovi, ako smo njegovi učenici, ne možemo imati drugačiju sudbinu. Ne možemo imati drugačiji kraj od onoga što je on prošao. Kroz ovo evanđelje, kao da nam gospodin naš Isus Krist to obećaje.
zapravo želi nas utješiti, želi nas ohrabriti, želi nas pripremiti na ono što neminovno mora doći, a to je progonstvo i odbačenost. Ako nema progonstva i odbačenosti od ovoga svijeta, možda nismo autentični Kristovi učenici. Ako pak ima, radujmo se. U svemu tome nas, međutim, ne ostavlja same. Obećaje nam duha branitelja, duha istine, koji od Oca nebeskoga dolazi. Obećaje nam, draga moja braćo i sestre, onoga koji će govoriti za mene i za tebe, koji će svjedočiti, koji će nas hrabriti i koji će nas tješiti. Ovo sve nisu bajke, jer znamo čovjeka koji je tako živio. Znamo da je tako naš blaženi Alojzije živio. Nije Stepinac bio osuđen jer je bio zao, pokvaren, nego jer je bio Isusov, i to do kraja. Upravo tu vidimo puninu kršćanskog života. Nije plakao, nije osuđivao, nije napadao, nije odustajao. Jednostavno je hrabro stajao uz crkvu te svjedočio Krista. I da, vrlo važno, draga moja braćo i sestre, molio je za papu. Nije ga osuđivao, nije ga ogovarao i nije ga napadao. Odnos i jedinstvo s Petrovim nasljednikom brižno je čuvao, i to do same smrti. Nije dopustio da taj odnos bilo što ili bilo tko naruši. Draga braćo i sestre, upravo veličina i svetost blaženog Alojzija Stepinca nije se rodila odjednom. Do svetosti je dolazio svakodnevnim malim vjernostima i malim žrtvama Gospodinu. Ne možemo živjeti kao kršćani do kraja ako u našem svakidašnjem životu činimo kompromise. Hodanje u istini i hodanje u ljubavi uz male svakidašnje vjernosti i žrtve dovodi nas do Krista. Sve ostalo odvodi od njega. Budimo stoga do kraja Kristovi kao što je bio blaženi Alojzije Stepinac. Thank you.
Dragi naši slušatelji i gledatelji Hrvatskog katoličkog radija, večeras smo zajedno u emisiji Pod križem. Ura je preminuća našega blaženika Alojzija Stepinca. Iz propovjedi o presvetom srcu Isusovu blaženi Alojzije kaže: Hoćete li još dokaza da je srce našega Isusa blistavije milosrđen od ofirskog zlata? Enoga gdje visi na križu između neba i zemlje u besprimjerenoj boli. Pa i u toj boli moli za svoje krvnike. Oče, oprosti im jer ne znaju što čine. A razbojniku koji moli: Gospodine, sjeti me se kada dođeš u kraljevstvo svoje, odgovara: Zaista kažem ti, još danas ćeš biti sa mnom u raju. Neka dođu bludnici, neka dođu pijanice, psovači, tatovi, razbojnici, krivokletnici, neka dođe tko mu drago, makar od svih napušten. Kod Isusa naći će primitak, ako iskreno dolazi. Evanđelje svjedoči: Nikada nije bilo, niti će biti na svijetu tako milosrdnog srca kao što je srce našega Spasitelja. Sestre i braćo, molimo zajedno litanije blaženog Alojzija Stepinca. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Kriste, smiluj se. Kriste, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Oče nebeski Bože, smiluj nam se. Sine otkupitelju svijeta Bože, smiluj nam se. Duše sveti Bože, smiluj nam se. Sveto trojstvo jedan Bože, smiluj nam se. Isuse dobri pastiru, smiluj nam se. Isuse jakosti mučenika, smiluj nam se. Isuse učitelju apostola, smiluj nam se. Isuse svjetlosti istinita, smiluj nam se. Isuse dobroto beskrajna, smiluj nam se. Isuse kruno sviju svetih, smiluj nam se. Sveta Mario, moli za nas. Blaženi Alojzije Stepinče, moli za nas. Pastiru siromašnih, moli za nas. Hrabri svjedoče Božje ljubavi, moli za nas. Branitelju crkvenog jedinstva, moli za nas. Uzore kršćanske mirne savjesti, moli za nas. Zrno umrlo za plodove vječnosti, moli za nas. Jasni svjetioniče u tami nasilja, moli za nas. Vjerni slušatelju i nasljedovatelju Božje riječi, moli za nas. Žarko iskro svećeničke duhovnosti, moli za nas. Vidljivi smjerokaz u kršćanskoj mladeži, moli za nas. Čisto ogledalo opraštanja neprijateljima, moli za nas. Vjerni nasljedovatelju Kristova križa, moli za nas. Navjestitelju Božje istine, moli za nas. Uzorni častitelju blažene Djevice Marije, moli za nas. Primjeru ispovjednika Kristova imena, moli za nas. Prokušani služitelju euharistijskoga otajstva, moli za nas. Vjerodostojni pronositelju poniznosti, moli za nas. Ljubitelju Svete Majke Crkve, moli za nas. Tješitelju nevino osuđenih, moli za nas. Strpljivi hodočasniče na putu trpljenja, moli za nas. Uresu crkvenoga zajedništva, moli za nas. Donositelju Kristove radosti ožalošćenima, moli za nas. Zaštitniče potlačenih i napuštenih, moli za nas. Protivniče svake nepravde, moli za nas. Mudri učitelju bogobojaznosti i poštivanja života, moli za nas. Propovjedniče pravednosti, moli za nas. Gorljivi tražitelju pomirenja, moli za nas. Revni graditelju sloge među narodima, moli za nas. Budni čuvaru ljudskoga dostojanstva, moli za nas. Neprijeporni zagovorniče vrijednosti obitelji, moli za nas. Postojani stožer u našim kušnjama, moli za nas. Nesebični darivatelju primljenih dobara, moli za nas. Promicatelju istinskoga domoljublja, moli za nas. Dragocjeni daru crkvi u Hrvata, moli za nas. Jaganče Boži koji oduzimaš grijehe svijeta,
Oprosti nam, Gospodine. Jagenče Boži koji oduzimaš grijehe svijeta, usliši nas, Gospodine. Jagenče Boži koji oduzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se, Gospodine. Moli za nas, blaženi Alojzije, da dostojni postanemo obećanja Kristovih. Pomolimo se. Svemogući i milosrdni Oče, Ti si nam u blaženom Alojziju Stepincu dao sjajni lik dobroga pastira, koji, učvršen jakošću Duha Svetoga, dade svoj život za svoj narod. Daj nam nasljedovati primjer njegove slobode i čvrstoće ispovjedanjem prave vjere u jedinstvu Katoličke crkve. Po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Blaženi Alojzije Stepinac, dragi naši slušatelji, zasigurno je i u vašem životu ostavio poseban pečat. Hvala svima vama koji nam šaljete svoje komentare putem društvenih mreža i svi vi koji nas pratite putem radio valova. Večeras vas sve zajedno uključujemo u ovu Stepinčevu molitvu. Nakon što smo izmolili litanije blaženoga Alojzija Stepinca, zamolio bih naše drage bogoslove da malo iz svoga života posvjedoče o našem blaženiku, gdje su se s njime susreli, kada su za njega čuli i na koji način se u njihovim župama iz kojih dolaze, a posebno u nadbiskupskom bogoslovnom sjemeništu, štuje naš blaženik. Evo, budući da sam rođen na Stepinčevo 10. veljače, onda sam nekako usko i povezan sa likom našeg blaženog Alojzija i evo, možda sam se trebao zvati Alojzije, to bi, odnosno, mama kaže da ne, da nisu imali u nekakvom planu, ali evo, bilo bi mi možda i drago da sam dobio ime po našem blaženom Alojziju. Nekako uvijek Stepinčevo poseban događaj za našu zagrebačku nadbiskupiju, pa evo i kroz 4 godine sjemeništa i sad evo u 3. godini bogoslovije, uvijek je nekako smo kroz neku devetnicu ili trodnevnicu zagledani u tu proslavu Stepinčeva koja je, dakle, na razini naše zagrebačke nadbiskupije taj dan svetkovina. Inače, dolazim iz župe dobrog pastira, kao što sam spomenuo, i naša župa je povezana s našim blaženikom, budući da su i u oltar ugrađene njegove moći, a ispred župne crkve je kip blaženog Alojzija Stepinca, koji oko sebe okuplja djecu. Evo, Brest je jedno veliko naselje s puno mladih obitelji i zapravo onda ona djeca prikazana uz blaženog Alojzija su zapravo svi oni mladi koji mogu gledati i slijediti njegov primjer. Evo, i u ovom vremenu vidimo da su vremena teška i izazovna i zasigurno da nam blaženi Alojzije u svemu tome može biti pomoć i zagovor. Ono što nekako u bogosloviji, evo, kao što ste sami rekli, prijašnjih godina bi centralna proslava bila u samoj katedrali, pa isto tako i ura preminuća u 14 sati na grobu koju bi animirali bogoslovi. Mi ćemo također sutra u 14 sati u našoj bogoslovnoj kapeli Srca Isusova imati uru preminuća. Nakon toga je u 17 sati sveta misa ispred naše katedrale. Nakon toga će biti evo zajedništvo kod obiteljskog stola sa svim našim biskupima. I evo, taj dan je uvijek nekako u našoj zajednici svečan i poseban. I iako smo u ispitnom razdoblju kada smo svi nekako i pod nekakvim stresom, taj dan, koliko god bio ispunjen od ranog jutra s nekakvim našim aktivnostima, angažmanom u zboru, asistenciji, oko priprema, oko toga svega, kažem, uvijek je poseban i mislim da se svi
nekako tome radujemo. Pa evo da ne ukradem sve Ivanu, da može i on nešto reći. Pa da, ja bih se nadovezao na Kristijana, to je na neki način nama svojevrsno proštenje uz srce Isusovo koje je titular naše kapelice. U bogoslovi imamo i oratori blaženog Alojzija Stepinca, ali opet ta povezanost bogoslova i našega blaženika je svakako vidljiva i kroz pripremu Stepinčeva. Obzirom da ja dolazim iz kraja u kojemu je kardinal Stepinac bio rođen i u kojemu je i umro, svakako da sam od malih nogu bio povezan s njim, s njegovim likom. I evo, kroz neko svoje dječaštvo, kada bi god bio u Zagrebu sa svojom mamom i bakom, na nekim pregledima i tako kod doktora, uvijek je bilo obavezno ići u katedralu na njegov grob. To je svakako ono što mi je najradnije, neko sjećanje na neko upoznavanje sa Stepincem. Moj kraj dosta je povezan sa njime, jer je ljudi su zapravo dosta proživljavali tu njegovu patnju s njime zajedno, jer tadašnji svetojanski župnik u vrijeme kardinala Stepinca jednako tako je bio i sumučenik zajedno s njime i propatio mnogo, kao i župnik Vraneković, upravo zbog te nepokolebljivosti u odanosti crkvi, papi, Rimu i blaženom Alojziju Stepincu, tadašnjem svom nadbiskupu. A evo, mene posebno veže uz to jedna obiteljska situacija, dakle iz moje bliže obitelji, gdje stvarno smo doživjeli jedno svjedočanstvo kada je po njegovom zagovoru jedno uslišanje molitve i ozdravljenje, zapravo jer moj bratić koji je kao dijete dosta teško obolio, nakon što ga je teta zagovorila kod blaženog Alojzija Stepinca, uspio je više manje ozdraviti od svoje teške bolesti i to je sada mladić od 20 godina koji studira i koji je aktivan, vesel, a bio je nadomak invalidnosti, dakle 100%, i evo danas je vesel, radostan mladić koji stvarno živi puninu života. A po zagovoru blaženog Alojzija Stepinca doživio je te milosti ozdravljenja. Hvala Ivane, hvala Kristijane. Zasigurno da damo riječ našim slušateljima, da bi sigurno iz cijele naše domovine, ali i diljem svijeta gdje nas slušaju, vjernici mogli posvjedočiti upravo ovakva sigurno čuda koja su doživjeli po zagovoru našega blaženika. No vas dvojica se spremate za svećeništvo, znači u bogosloviji ste, u odgojno-obrazovnoj ste ustanovi. Mislite li, bogoslovi, da je bilo lakše možda svećenicima u vrijeme blaženog Alojzija Stepinca ili vama za 2 godine, ako Bog da, kada će biti vaše ređenje i kada ćete poći u pastoral? Što biste o tome mogli reći? A ja bih rekao da je svako vrijeme u kojem živimo izazovno, i prošle godine smo na našim zajedničkim susretima s našim odgojiteljem upravo malo raspravljali o toj temi i onda smo zapravo došli do tog odgovora da nema vremena kada je lako živjeti. Čovjek se svakodnevno i u svakom vremenu susreće sa raznim izazovima. U vrijeme našeg blaženog Alojzija to su bila određena druga pitanja, sada se pak susrećemo u našem vremenu s nekim drugim temama, no ono što je uvijek nekako, čini mi se, zajedničko jest to da ljudsko srce traži Krista i uspijeva ga naći, evo, i uz pomoć svećenika. Dakle, svećenici su oni kojima će ljudi donijeti živoga Isusa, i to je činio blaženi Alojzije. I kada, evo, moj veliki uzor uistinu na putu prema svećeništu u vremenu formacije jest blaženi Alojzije, koji se nije bojao prijetnji sudaca, kao što kaže ulazna pjesma za spomendane mučenika. Tako da mislim da je to jedan poticaj nama, ne bojati se u ovom vremenu, zalagati se za istinu, reći istinu, i moramo biti svjedoci istine poput blaženog Alojzija, jer je to jedini onaj put onda do spasenja u konačnici. Upravo tako što je rekao i Kristijan. Dakle, tadašnji izazov svećeništva bio je svakako komunizam, koji je jasno i javno progonio crkvu, a jednako tako i mi danas nismo oslobođeni od nekih osuda na stranu crkve. Jednako tako
možda samo na drugačiji način svećenik kada krene u pastoral, zasigurno se susreće sa mnogim poteškoćama. A upravo po uzoru na blaženog Alojzija Stepinca, u njegovim riječima koje su i danas tako aktualne u svako vrijeme, kroz njegove propovjedi koje možemo čitati i sve te misli, svjedočanstva istine, možemo vidjeti tu ljepotu koju jedan svećenik proživljava upravo u tim trenucima kušnje. Jer jedino uz križ, jedino uz patnju čovjek može postići ono što je savršeno, to je nebo. Hvala našim dragim bogoslovima na svjedočanstvu. Pozivam sve vas, dragi naši slušatelji, da nam se sada pridružite i da zajedno izmolimo molitvu za proglašenje svetim blaženog Alojzija. Gospodine Bože, izvore svetosti i milosti, blaženoga Alojzija, pastira i mučenika, pozvao si da ti služi kao navjestitelj i branitelj istine i kao hrabri svjedok vjernosti crkvi. Poslušan tvojoj riječi i vođen duhom tvoje ljubavi, zauzimao se za siromašne i obespravljene, ostavio nam je divno svjetlo čiste savjesti, pouzdanja u tebe i ustrajnosti u trpljenju. Ponizno te molimo da nas obdariš svojom radošću, te blaženoga Alojzija ubrojiš među svece sveopće crkve, da bismo ga mogli još predanije slijediti i uteći se njegovu moćnom zagovoru u svojim životnim potrebama. Po njegovim molitvama jačaj proročki glas crkve, koji širi nadu u dolazak tvojega kraljevstva. Praćen blizinom i utjehom blažene djevice Marije, majke i kraljice vjernoga ti naroda, po Kristu gospodinu našemu. Amen. Hvaljeno, budi slavljeno, Bože.
Poštovani slušatelji i gledatelji Hrvatskog katoličkog radija, bila je ovo ura preminuća blaženog Alojzija Stepinca, koju su nam večeras uprisutnili bogoslovi iz nadbiskupskog bogoslovnog sjemeništa u Zagrebu. Na tome im zahvaljujem. Naš blaženi kaže: nema važnije zadaće u životu pojedinca negoli vlastita duhovna izgradnja. Krenuti na put duhovne izgradnje znači prihvatiti križ. Teško je raditi na sebi. Teško je svakodnevno otkrivati koliko istinski velik mogu postati. Često uzmičem pred tim teretom jer mi je tako teško. A Isus primjer zapravo nazove, njegov primjer, jer prima na sebe križ i onda kada ja uzmičem. Svatko od nas je pozvan biti ne samo velik, nego najveći. Svatko od nas nosi u sebi dio Božjega duha i njegove snage. Samo je mora odlučiti stalno iznova otkriti i ostaviti otkrivenim. I to je rizik, ali to je i snaga koju smo dobili kako bi zaslužili titulu kojom se možemo dičiti: Božji miljenik i Božja miljenica. Molimo zato, Gospodine, molim te za mudrost da shvatimo kako prihvatiti križ ne znači biti slabiji niti gubitnik. Podaj nam čvrstoću uma i savjesti da ne sagibamo koljena i glavu pod pritiskom mase, mode i vremena. Bože je samo ono što od Boga dolazi. Pomozi nam da to znamo prepoznati. Sestre i braćo, dragi naši slušatelji, blaženi Alojzije Stepinac preminuo je 10. veljače u našem Krašiću. Svima vam je poznato da 11. veljače slavimo Gospu Lurdsku i Dan bolesnika. Na poseban način naš blaženik bio je štovatelj blažene Djevice Marije. I uvijek je, povrh kreveta, imao sliku Gospe o kojoj smo i večera slušali. A u petak, na blagdan Gospe Lurdske, na poseban način molit ćemo za sve naše bolesnike diljem svijeta. I želimo da zapravo Kristova i ljudska patnja je nešto što ne možemo zapravo maknuti od nas. O Kristovoj i ljudskoj patnji, dragi moji slušatelji, ne možemo ništa drugo reći nego da je to nešto nadnaravno i ujedno sasvim ljudsko. Nadnaravno je zbog toga jer se temelji na božanskom otajstvu otkupljenja svijeta, a također je i ljudsko jer čovjek pronalazi samoga sebe, osobno dostojanstvo i poslanje. Patnja pripada samo čovjeku. Ona traži da se s njom postupa, da se o njoj razmišlja i da se shvaća kao problem, te da se oko nje postavljaju temeljna pitanja i traže odgovori. Zato nemojmo bježati od patnje. Paradoksalnost kršćanskog shvaćanja patnje i bolesti, pa i same smrti, krije se u odgovoru na nekoliko pitanja. Što može nadići bolest i patnju? Što može preokrenuti svaku patnju? Što može posvetiti svaki oblik trpljenja? Dragi moji, jedini i mogući odgovor je ljubav. A kršćanstvo tu ljubav sintetizira u znaku križa koji je četverostruki simbol. Realni simbol vjere je ono prvo, budući da upućuje na događaj Kristova pashalnog otajstva. Drugo je paradoksalni simbol, jer upućuje i na blaženstva. Treće je socijalni simbol. K
Križ Kristov je najradikalnija kritika svake društvene i osobne nepravde, zla i grijeha, te poziv na obraćenje. I ostaje nam onaj četvrti simbol, a to je antropološki. Budući da je svaki čovjek uspravljen na noge, a upravljen nebu, otvorenih ruku za drugoga, u stvari ne samo slika križa Kristova, nego i sam križ. U petak, moleći se blaženoj djevici Mariji, Gospi Lurdskoj, na poseban način molimo i posvećujemo svaku ljudsku patnju i svaki ljudski križ. Želimo zapravo da svaki koji pati svoju bolest izdrži u zajedništvu s Kristom i da je shvati kao priliku otajstva čovjeka pred Bogom. Svaka patnja je duhovna zadaća u kojoj tražimo ne samo medicinsku i psihološku njegu, nego i duhovnu po kojoj prihvaćamo patnju i mijenjamo sebe. Osim bolesnika i patnika, veliki naglasak želimo staviti na one koji su pošli za Kristom i na one koji su na tome putu. Krist ih šalje navještati radosnu vijest o Božjem kraljevstvu i liječiti bolesnike, odnosno pomoći im pronaći smisao njihove patnje i pravi odgovor na sva njihova pitanja. Svako od nas, dragi moji slušatelji, ima zadatak da patnju pretvori u čin predanja i ljubavi, te je učini najljepšom molitvom, molitvom koja se jedino može sliti u one riječi koje je sam Isus predao svoj život u Božje ruke. Oče, u ruke Tvoje predajem duh svoj. Želeći u Gospine ruke i u Kristove ruke predati sve naše bolesne i nemoćne, želim doista da po zagovoru blaženog Alojzija Stepinca i blažene djevice Marije doista prime milosti za zdravlje duše i tijela. Dragi naši slušatelji i svi vi koji nas pratite putem društvenih mreža, bila je ovo emisija Pod križem u znaku Ure preminuća blaženog Alojzija Stepinca. Hvala mojim dragim gostima, bogoslovima Ivanu i Kristijanu, kao i svima vama koji ste večeras bili uz valove Hrvatskog katoličkog radija. Preporučam u molitve sve bogoslove diljem lijepe naše domovine, ali i Bosne i Hercegovine. I potičem vas, dragi vjernici, da u vašim župnim zajednicama molite za nova svećenička i redovnička zvanja. Neka im primjer blaženika pomogne u odluci da iz dana u dan uče kako se ljubi Krist i crkva, te kako se služi Božjem narodu. Bila vam blagoslovljena ova večer, ali i laka vam noć. S vama je bio urednik i voditelj, velečasni Nikola Jurković. Hvaljen Isus i Marija. Odakle mržnja? Zašto griješimo? Moram li trpjeti? Može li život bez križa? Zašto sveta misa? Kamo da idem, Isuse? Gdje je kraj? Gdje je kraj? Pod križem. Emisija o izazovima u životu vjernika.